Pozdrav dragi prijatelji, ovo je jedan od 33 videa na 33 jezika koje sam napravio koristeći samo strojne prevoditelje bez ikakve pomoći drugih ljudi. Prije 13 godina znao sam samo 3 jezika, ruski, engleski i ukrajinski. Zatim sam počeo razvijati vlastitu metodu učenja stranih jezika koju ja zovem Dobrojez. Danas mogu slušati audio knjige, predavanja, vijesti, talk shows i dokumentarne filmove na više od 20 jezika. Trebalo mi je 15 godina da naučim slušati moj prvi strani jezik, engleski. Koristeći moju metodu u trenutnom obliku, mogu u roku od 3 mjeseca naučiti jezik poput njemačkog, francuskog ili španjolskog od nule do razine slušanja jednostavnih audio knjiga ili vijesti. U mojim budućim videima govorit ću o praktičnoj primjeni mojih ideja, ali ovdje vam želim dati općeniti pregled kako se moja metoda razlikuje od drugih. Najvažniji cilj u učenju jezika jest naučiti slušati i razumjeti. Čim ste naučili slušati jezik, čak i ako formalno prestanete učiti jezik, još uvijek možete ga slušati u slobodno vrijeme s MP3 playerom ili gledati video zapise na internetu. U ovom slučaju jezik ne samo neće nikada biti zaboravljen, ali će se i dalje poboljšavati gotovo sam po sebi, dok slušate ili gledate nešto zanimljivo. Ako želite naučiti slušati, onda morate znati nekoliko desetaka tisuća riječi. Nema posebnih trikova koji će vam pomoći ako ne znate dovoljno riječi, ali njihovo učenje nije tako teško kao što ljudi misle. Druge metode učenja jezika ili odabiru nekoliko stotina riječi i poliraju ih do savršenstva dok zanemaruju sve drugo, ili tvrde da riječi će pasti u vaše sjećanje sami, od pasivnog čitanja ili slušanja, čak i ako ih ne pokušavate studirati namjerno. Moja ideja je bila pronaći zlatnu sredinu između te dvije krajnosti. Trebate proučavati riječi, ali učiniti to morate učinkovito. Morate ih naučiti dovoljno dobro za slušanje, ali ne možete si priuštiti luksuz da gubite previše vremena na svaku riječ. Ako ne možete razumjeti govorni jezik prilikom slušanja, postoje dva moguća razloga. Ili je vaš vokabular premali, ili nemate dovoljno iskustva slušanja. U prvom slučaju trebate pročitati i naučiti više riječi. U drugom slučaju morate više slušati. Da bih razlikovao jedan slučaj od drugog, izumio sam parametar koji nazivam RPN, broj riječi po jednoj nepoznatoj, i koji se temelji na postotku nepoznatih riječi u tekstovima. Na početku učenja jezika, moj RPN je obično između 2 i 5, a kad dostigne razinu između 50 i 70, počinjem slušati moje prve tekstove. RPN također podržava moju motivaciju, jer u svakom trenutku mogu objektivno da procenim moj napredak u učenju jezika. Na početku učenja jezika ne slušam ništa osim pjesama i riječi iz online rječnika koji govore. Ne radim vježbe za slušanje, obično ne slušam pojednostavljene tekstove, ne slušam dok čitam i ne koristim nikakve druge trikove. Ako ne znam dovoljno riječi, onda ti trikovi neće pomoći. A ako znam dovoljno riječi, onda trikovi nisu potrebni i nema smisla na njih gubiti vrijeme. Jedina iznimka od toga bili su parovi rečenica na 2 jezika, ali ni to nije potrebno, a slušao sam ih samo na nekim mojim jezicima. Dosadne informacije je mnogo teže zapamtiti. Temelj moje metode je čitanje stvarnih zanimljivih tekstova i učenje riječi iz njih. Tekstovi mogu biti sve što želite, knjige, novine, pesme, znanstvena djela, čak i društvene mreže, sve što je vama osobno zanimljivo. Za moje studije koristio sam sve, uključujući filmske titlove, književna djela, online članke, novine, postave na društvenim mrežama itd. A čak i danas, ako mi napišete komentar, ja ću napisati i naučiti sve vaše riječi koje ne znam. Što su tekstovi zanimljiviji, bolje ćete se sjetiti riječi koje naučite od njih. Također, ako odaberete teme koje su vam zanimljive, ćete učiti točno one riječi koje odgovaraju vašim interesima. Nakon što sam napisao nove riječi, proučavam ih sljedećih nekoliko dana koristeći moje tehnike pamćenja. Ovo je ključni dio moje metode, a ja ću vam mnogo više reći u mojim kasnijim videozapisima nakon što objasnim opću filozofiju moje metode. Ne učim jezike prema tablicama i popisima. Ne pamtim popisi boja, brojeva, mjeseci, pa čak i abecedu. Sve ove informacije dobivam iz stvarnih tekstova. Samo čitam tablice i popise kada ih stvarno trebam ili kada želim organizirati i unaprijediti znanje koje sam već dobio od čitanja. Ne radim pisane vježbe iz udžbenika. Kad želim nešto napisati, pišem stvarna pisma, komentare i poruke na internetskim stranicama
društvenih medija, koristeći online prevoditelje, gramatička pravila i moje vlastito iskustvo koje sam dobio od čitanja ili slušanja. Obično ne učim gramatička pravila na početku. Najviše mogu pregledati malu knjižicu ili pročitati uvodne članke na internetu. Prije nego što dobijete dovoljno iskustva s jezikom, njegova gramatika će biti dosadna, će joj biti teško zapamtiti i ona može izazvati frustracije u učenju jezika. Počinjem ozbiljno čitati gramatiku samo kad znam gotovo sve riječi u primjerima navedenim u gramatičkim knjigama. Ako ne mogu naći dovoljno dobru gramatiku, onda koristim udžbenike. Također to obično činim u kasnijoj fazi mog učenja kad već znam većinu riječi u njima. Jer na ovoj razini mogu brzo pročitati pojednostavljene tekstove, dijaloge i primjere i se mogu usredotočiti na gramatička pravila. Ne učim riječi iz flash-kartica, bilježnica ili iz popisa često korištenih riječi. Sve riječi koje trebate znati mogu i trebaju biti zapamćene i zadržane u sjećanju, čitanjem ili slušanjem stvarnih zanimljivih informacija. Ne vodim popis riječi koje sam jednom napisao i proučavao. Ako razumijem značenje riječi tijekom čitanja, onda po definiciji znam tu riječ. Ako ne razumijem značenje riječi, onda ne znam tu riječ, čak i ako sam je nekoliko puta proučavao. U ovom slučaju ponovno pišem riječ i ponovno je proučavam. Ljudi često zamišljaju da ako su neko vrijeme potrošili na neku riječ, onda im ta riječ duguje nešto za njihovi napori. Pa čak i ako su je zaboravili, nikad više ne bi trebali pokušati naučiti. Ovaj stav je vrlo pogrešan, jer neke riječi, često vrlo važne riječi, poput zamjenica i prijedloga, moraju se zapamtiti više puta. Ne učim i ne vježbam dijaloge. U stvarnim razgovorima sposobnost razumijevanja drugih ljudi i improvizacije, temeljena na velikom rječniku, je puno važnija od sposobnosti izgovaranja savršeno zapamćenih fraza. Ljudi koji će razgovarati sa mnom nisu pročitali dijaloge iz moje udžbenike i neće mi odgovoriti onako kako očekujem. Nikad nisam razgovarao s nikim na većini od jezika koje razumijem, jer to nikada nisam trebao učiniti. No redovito koristim sve moje jezike da čitam i slušam, povećavam moj rječnik i ako jednog dana moram govoriti, lako ću naučiti fraze i riječi koje trebam za moje prve razgovore. Važno je da razumijem što ljudi govore i da imam dovoljno pasivnog rječnika koji će postati aktivan ako ga počnem koristiti. Većina drugih metoda nije prikladna za sve faze učenja jezika. Nakon čitanja udžbenika ili završetka tečaja u školi, ljudi često ne znaju što bi trebali učiniti sljedeće. Moja metoda omogućuje vam učenje jezika od nule do bilo koje razine za koju imate dovoljno vremena i želje. Čak i kad čitam knjige na materinjem jeziku, pišem i učim riječi, koristeći moju metodu. Da biste koristili moju metodu, ne morate trošiti novac osim kupnje olovaka i papira. Možete čitati besplatne tekstove, slušati pjesme i koristiti rječnike na internetu. Često je to mnogo prikladnije i korisnije od skupih udžbenika i rječnika. Ne trebate nikakve nastavnike, profesore ili posebne web stranice za korištenje moje metode. To je samo gubitak vremena i novca. Ako želite u budućnosti znanje jezika dovesti do savršenstva, možete zamoliti izvornog govornika da vam pomogne, da vas kritizira, kao što ja tražim da me kritizirate u mojim videozapisima. U svakom slučaju, možete pročitati sve činjenice o jeziku u gramatičkim knjigama i udžbenicima, a pamćenje riječi, slušanje i navikavanje na jezik je nešto što uvijek morate učiniti sami. To je jednostavno nemoguće podučavati. U sljedećim videozapisima detaljno ću objasniti svaku od ovih ideja, od opće filozofije moje metode do praktičnih specifičnih savjeta. Hvala na gledanju, molim vas pretplatite se na moj kanal i pišite komentare. Hvala puno.